S obzirom na današnji razvoj događaja, Bosansko proljeće je stava da kolegi iz Skupštine Unsko-Sanskog kantona snose posljedice izazvane neuvažavanjem građanskih zahtjeva, jer ovo generalno pokazuje da političke stranke ne uvažavaju opravdane zahtjeve građana, niti su spremni da ih rješavaju, kako to rade u drugim kantonima. Na ovaj način sami upućuju građane da probleme rješavaju demonstracijama i protestima na ulici. Bosansko proljeće poziva sve građane Unsko-Sanskog kantona, mlade, studente, obespravljene radnike, penzionere, borce Narodno-oslobodilačkog rata, porodice šehida i poginulih boraca, civilne žrtve rata, medicinske i prosvjetne radnike, poslodavce i njihove radnike, radnike u upravi i uposlene u Ministarstvu unutarnjih poslova i sve ostale obespravljene građane Cazina, Bosanske Krupe, Velike Kladuše, Sanskog mosta, Bosanskog Petrovca, Ključa, Bužima i Bihaća i svih drugih naselja Unsko-Sanskog kantona da u četvrtak 20.2.2014. godine dođu na Gradski trg u Bihaću u 12 sati i na miran, civiliziran i dostojanstven način, bez uništavanja društvene i privatne imovine, iskažu našu ozbiljnost i dosljednost u namjeri da se stanje u našem kantonu i cijeloj državi Bosni i Hercegovini počne mijenjati na bolje. Ovim putem želimo istaći da se Bosansko proljeće ograđuje od svih vrsta i bilo kojeg oblika nasilja i uništavanja. Živjela Bosna i Hercegovina, živjela pravda.